je bila prilika za podijeliti odlikovanje priznanja za 31. Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Odlikovanje priznanja se dodijeljuje na nekoliko razina. Danas je ovo bila prilika da to učini Ministarstvo obrane i kabinet načelnika glavnog stožera, što smo učinili za više od 20 vojnika. Također, ovo je bila prilika gdje se zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i zamjenik načelnika glavnog stožera, kao i ja kao ministar, obratio poruke pripadnicima i pripadnicima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Dakle, mi već duže vremena nemamo komunikaciju, nego se to događa putem medija, što ste vi sigurno i zabilježili. Tako da, evo, na tome ću završiti uopće ovaj komentar. Ok, a šta više komunikacija niti preko admirala Hrana? Ono što imam u skladu sa zakonom obrane rješavam sa kabinetom načelnika glavnog stožera. Imamo redovne kolegije na kojima vodimo brigu upravo i o izvršenju proračuna, ali isto tako na planiranju svih onih budućih projekata i događaja koje će imati u 2022. godini. To činimo na jedan način, prije svega da puštimo zakon obrane i zakon o fiskalnoj odgovornosti i kao takvi mi idemo dalje upravo u ispunjavanju svih onih funkcija koje jesu naše stvarne zadaće i kao ministar obrane i kao cijelog kabineta koji služe. Dakle, ovako, imamo postupak nabave višenamjenskog borbenog aviona na kojem su nam čestitali svi koji su sudjelovali upravo u samom natječaju, jer niti jedan detalj u ovih 15 mjeseci od kako je natječaj bio otvoren do trenutka donošenja konačne odluke nije izašao vani. Te iste zemlje koje su kod nas kandidirale kao ponuditelji višenamjenskog borbenog aviona javit će se u nekakvim drugim zemljama. Zašto otkrivati detalje ugovora? Što se tiče mažnjavanja 200 milijuna kuna, ja sam to već nekoliko puta objasnio eura u novinama. Dakle, imate PDV koji se plaća na nove proizvode i usluge koji će doslovno biti zabilježen u Ministarstvu obrane, biti razložen u Ministarstvu financija. Dakle, taj novac ne ide iz Hrvatske. Imate indeksaciju cijena koja je klauzula svakog međunarodnog ugovora koja se izračunava sukladno trenutnim pokazateljima, oni se mogu i promijeniti u budućnosti. Imate iznos od 215 milijuna kuna koji se pojavio u javnosti sa objavom proračuna, na koji smo računali od prvoga dana, odnosi se prije svega na izgradnju infrastrukture hangara, na izgradnju da zgradi gdje će biti smješni simulator koji je dio projekta, ali isto tako nalazi se više od dnevnica, troškova putovanja, smještaja i tako dalje za više od 80 ljudi koji će proizvesti 19.000 sati. Također nalazi se operativni troškovi samog aviona kada dođe u Hrvatsku. Taj iznos je podijeljen kroz 3 godine i nas prvi iznos koji nas očekuje u ovom kontekstu je 17 milijuna kuna iduće godine. Dakle, sav novac je jasno iskazan i u ugovoru, isto tako u odluci vlade, isto tako u proračunu. Ali evo, očito da netko nije sretan što je ovaj proces završio. Predsjednik je bio upoznat. Od prvog dana kada je krenuo postupak natječaja, bio je pozvan da stavi osobu koji je bio predstavnik ispred ureda predsjednika u radnu skupinu, nije to učinio, nije dao mišljenje. Ono trena kada je donešena odluka, bili su prezentirani jasni svi rezultati na Pantočaku prije što su išli na odbor za obranu, dakle bio upoznat svim detaljima. Također, ako pogledate odluku vlade iz svibnja, kada je donešena odluka o odabiru, sastavljena radna skupina od 27 ljudi koji su bili 13 predstavnici Oružanih snaga Republike Hrvatske, ima intenzivnu komunikaciju sa načelnikom glavnog stožera, tako da ne može reći da nije znao detalje.